Pozdrav ljudi, evo taman sjedim u auto, idem na posao i baš se onako razmišljam od kako sam se posvetila sebi i svom životu. Ja sam toliko postala sretna, opuštena osoba koja zna u životu šta želi, koja zna kako da svaki dan bude posvećen 100% sebi. Prije sam znači ustajala, gledala da ispunjavam tuđe želje, da radim za druge, da pomažem drugima. Sebi sam totalno ostavila na strani i nisam nikako razmišljala kako se ja osjećam i kako sad unazad ovih par tjedana samo na sebi radim. Ujutro se probudim, pišem dane zahvalnosti, zašto sam zahvalna Bogu na ovom danu. Onda tokom dana si vizualiziram svoj život, svoju budućnost. Cijeli dan mislim samo na sreću i na svoju dijete i na zdravlje i na svojeg muža divnog kojeg imam. Život mi se okreće u totalno drugom smjeru, znači što je prije nekako što sam ja vjerojatno vibrirala tu nesigurnost, tu ljutnju, ja sam to sve prenosila na muža, na djecu i uvijek sam mislila da su oni za nešto krivi, uvijek sam imala očekivanja da oni nešto promijene i kako sam promijenila sebe, promijenilo mi se sve oko mene. Ja se nadam da je kod vas tako i da ste i vi se isto tako osvijestili da promjenom svoje vibracije mijenjate okolinu oko sebe. Ja sad pičim na posao, želim vam ugodan dan i budite mi pozdravljeni. Ćao!